Dobro jutro iz Sarajevske ceste. Ovdje ispred vojarne je i start i cilj današnjeg mimohoda, a sa nama je Dalibor Marijan iz Policijske uprave Zagrebačke, voditelj službe za sigurnost cestovnog prometa. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo najprije mimohod, kao što sam rekla, i starta i ovdje završava. Što se to točno znači za naše vozače u Zagrebu? Povodom održavanja svečanog mimohoda Oružanih snaga Republike Hrvatske na pojedinim prometnicama grada Zagreba bit će uspostavljena privremena regulacija prometa. Tako će biti od 6 do 21 sat zabrana parkiranja na području Trga Stjepana Radića, parkiralište Paromlin, istočno parkiralište Zagrebačkog Velesajma, parkiralište u Andraševoj ulici. Također na području Gornjeg grada od 14 sati do 23 sata bit će zabranjeno parkiranje na Katarinskom trgu i Jezuitskom trgu. Koje ceste nisu uopće prometne, dakle od 18 sati? Od 18 sati na području Gornjeg grada nisu prometne ceste na potezu od Streljačke ulice do Ilijskog trga. Povodom održavanja mimohoda u vremenu od 13 do 24 sata za promet će biti zatvoren zapadni kolnik Mosta Mladosti, zapadni kolnik Avenije Marina Držića, Vukovarska cesta, Savska cesta, Slavonska avenija, Sjeverni kolnik te Andraševcova ulica. Dobro, od 24 sata večeras ono što je bitno, ponovno je sve, promet se vraća u normalu. Ukoliko ne bude neki iznenadni situacija, znači od 24 sata promet će biti normaliziran. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Evo ja ću samo nadodati da uz sam mimohod, ako želite možda sve gledati, a ne možete biti na svim lokacijama odjednom, na Zrinjevcu će biti veliki zid na kojem će se sve pratiti, bit će i druge video projekcije, bit će i glazbeni program i bogati gastro program i nakon svega toga negdje oko ponoći veliki vatromet sa nebodera na Trgu Josipa Bana Jelačića. Dakle, na Zrinjevac ste dobrodošli. Jesu. Posljednje pripreme su već obavljene. Drago mi je da sam ovdje, nisam planirala, ali svakako mi je drago. Već je ovdje puno ljudi i puno zanimljivih vozila, pa ćemo onda neke i predstaviti. Evo najprije vas, dobro jutro. Dobro jutro vam. Možete nam se predstaviti? Vojnik Valentino Selnik, vozač borbenog oklopnog vozila Patria. Vozilo vidimo ovdje. Ja sam vas pitala kad sam tek stigla, li to sa 4 ili 6 osovina, rekli ste 8, ovo je nešto najmodernije. Da, to je najmodernije vozilo, proizvodnje Đuro Đaković, 8x8. Znači, namijenjena za prijevoz i potporu pješaštvu. Možemo samo onda reći koliko mora biti ljudi u Patriji i koji funkcija? Znači, imamo 3 člana posade i 7 članova iskrcajnog dijela. Koji je vaš dio? Vozač. I tko nam je još unutra? Unutra nam je kolegica operatera na duosu i zapojnik vozila. Evo idemo onda do kolegice. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Možete nam se predstaviti? Vojnikinja Sanja Mihinac. Sanja, koja je vaša funkcija u ovome? Pa ja sam ciljač operator u Patriji, imam gore svoju strojnicu i uglavnom gađamo, pucamo, to je to. Idemo onda malo ženske razgovore. Do 100 km na sat ovo vozilo može ići ili preko? Čak i 105. I kakve sve prepreke u biti može preći? Pa znači može vodene prepreke, može nagibe do 60%, zemljane prepreke, barijere koje kakve. Evo ja ću se popeti i gore da posjetim i vašeg kolegu, a u međuvremenu mi evo možete, Sanja je jutros rekla kako je u biti novitet da je oko 10% žena u vojsci, vi mi ispričajte svoj motiv za dolazak ovdje. Pa, otac je moj bio u Bljesku i Oluji, pa je jednostavno to bio, ne znam, osjetila sam poziv da dođem i evo me, već 4 godine uspješno. Hvala vam, možete mi mikrofon samo dodati. Hvala vam lijepo, ja se idem gore upoznati sa još jednim vojnikom. Dobro jutro i vam. Dobro jutro, pukovnik Tomislav Varga. Drago mi je, vi ste na ovom, po meni, najstrašnijem dijelu, ili? Kolegica je, znači, operator na ovom duosu, na ovoj strojnici. A ipak ste curi predali ovaj zadatak. Tako je, ona je, znači, glavna ovdje. Pa je li uslušate? Pa moramo. Svaka čast. Hoće li se ovdje danas stavljati pravo streljivo? Naravno da ne. Nikako. Ovo je samo, dakle, za mimohod da se ljudi upoznaju s Patrijom. Tako je. Ovakva vozila nismo imali u ratu, ovo je novitet? Tako je, novitet. Ovo je, znači, 8x8 strojnica, znači, automatsko upravljanje sa daljinska stanica, znači. Dobro, evo za kraj možda samo da vas pitam što vama znači ovaj mimohod, danas hoćemo pozvati građane da dođu? Pa naravno, znači, evo, pozvao bi sve građane da se odazovu u što većem broju. Znači, jer ovo je 20. obljetnica vojno-redarstvene operacije Oluja, tako, a ovo je ponos svima. Evo, hvala vam najljepša, sigurna sam da je vama čast što sudjelujete u mimohodu, pa ćemo evo pozvati još jedan put sve da dođu i podrže ove dečke i cure, a od nas lijepi pozdrav.
Lijepi pozdrav, dobro jutro. Mi smo sa Patrije prešli na tenk. Ova vozila i dečke vidjet ćete danas u mimohodu, a upoznat ćemo ih odmah. Mario, dobro jutro, evo možete se vi prvi predstaviti. Dobro jutro, ja sam pozornik Mario Stošić, vozač tenka M84 u tenkovskoj bojnoj kune. Mario, kako se postaje tenkist? Vi ste prije 4 godine odlučili biti dio ove postave i što se onda dogodilo? Znači, prijava u Ured za obranu, zatim slijedi dragovoljno služenje vojnog roka, nakon toga specijalistički dio gdje se obučavamo, znači za određeni dio šta ćemo znači raditi u vojsci. Rekli ste mi u mirnom stanju, vi ste cijelo vrijeme pripravni i vježbate. Tako, mi smo cijelo vrijeme pripravni, uvijek spremni za svaku operaciju. Evo, pustili ste me prije kojih nekoliko minuta da uđem unutra i vidim taj prostor koji ja smatram klaustrofobičnim, zato svaka čast. Ovo je jedini taj mali prozorčić, prostor kroz koji vi vidite. Kako to funkcionira? Tako je, suženo nam je vidno polje, ali zato smo u timu nas trojica, znači sa zapovjednikom i cijeljačem, i zato moramo funkcionirati jako dobro da bi sve bilo znači u najboljem redu. Hvala vam lijepa, idemo onda upoznati i ostale članove, evo, koji pomažu Mariju, koji vidi samo ispred sebe, onda ste vi ove bočne oči, ako se smijem tako izraziti. Dobro jutro i vama, predstavite nam se. Ja sam desetnik Dario Bošnjak. Tako je, nama je suženo vidno polje, kako je vozaču, tako je na mjestu ciljača, koji ima ciljničku spravu, ima periskop sa strane, ali naše oči najviše je zapovjednik tenka. Tako je, doći ćemo i do zapovjednika. Htjela sam vas nešto pitati, ova velika cijev, znamo svi čemu služi. A ove bočne, male cijevi? To su bacači dimnih kutija koji nam služe, znači, za zaštitu, za dimljavanje, ako trebamo negdje u borbenom poretku da se izvlačimo, prebacujemo, manevar radimo, onda njih se ispucava. Hvala vam lijepa, samo da ne padnem negdje, moram biti dosta oprezna, iako sam već prošla put. Idemo i do zapovjednika da saznamo još neke informacije. Tenk 84, kako nam je Mario rekao, se koristio i 90-ih. Vi imate dug staž u Hrvatskoj vojsci. Jesu li to upravo ovi tenkovi koji su bili i tad, ili su ovo sad već neke modernije verzije? Dobro jutro, ja sam satnik Ivica Sesar, zapovjednik tenkovske satnije. Da, ovaj tenk M84A4, on je korišten, znači, u 91. znači u Domovinskom ratu, isto tako uz tenk T-55. Kolika je snaga, koliko je moćno ovo vozilo? Ovaj tenk ima 780 konjskih snaga, to je moćno vozilo koje na bojištu može napraviti sve, znači njegove glavne karakteristike su pokretljivost, zaštita, odnosno oklop i paljbena moć tenka. Može li i u vodu? Naravno, tenk može u vodu do 1,80 m, znači dubine, bez priprema do 5 metara sa kvalitetnom pripremom, odnosno ono što tenk posjeduje. Ako sam dobro negdje pročitala, Patrija je oko 26 tona, znate li koliko je težak tenk? Naravno, tenk sprema za boj, znači sa popunom BK je 41,5 ton. I možda evo za kraj, mimohod smo najavili u 18 sati, možete pozdraviti kolege i evo možda svim gledateljima reći što ih očekuje. Moram reći da sam iznimno ponosan na sve pripadnike tenkovskog postroja koji se nalaze u okviru oklopno mehaniziranog ešalona gardijsko oklopno mehanizirane brigade. Dečki su 100% spremni, dečki su odradili najbolji posao u pripremi tehnike, osobnoj pripremi, i danas će pokazati na zagrebačkoj sceni da Hrvatska vojska će odraditi posao na najbolji mogući način, da hrvatski narod može biti ponosan na nju. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Evo, ja ću samo za kraj pozdraviti sve radnike iz svog Slavonskog Broda, iz Đure Đakovića, koji su izrađivali ova vozila, i Patrije koje ste vidjeli u prvom prethodnom javljanju. Oni naravno nisu danas ovdje, ali ovdje će biti stvarno dostojanstven mimohod, zato ste svi dobrodošli od nas. Lijepi pozdrav.